Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo govoriti o objektnim rečenicama, što znači da ćete nakon filmića prepoznati objektne rečenice, razumijet ćete njezino značenje, te ćete izricati objekt objektnom surečenicom. Pa, krenimo redom. Reći ćemo kako je objektna rečenica vrsta zavisno složene rečenice. Kad kažemo složena rečenica, znamo da su to rečenice koje imaju dva ili više predikata, a čim je zavisna, znači da je jedna od surečenica glavna, a druga zavisna. Zavisna surečenica uvrštava se na mjesto neke službe riječi. Budući da je ovo objektna rečenica, surečenica bit će uvrštena na mjesto objekta. Pa recimo nešto o njemu. Objekt je, nadam se da se sjećate, služba riječi koja izriče predmet radnje. Postoji izravni i neizravni objekt, a nama je danas zanimljiviji ovaj izravni objekt koji odgovara na pitanje koga, što. Pa, krenimo redom. Jučer sam čuo pjevanje. Jučer sam čuo koga ili što, pjevanje i pjevanje je objekt. Možemo to malo i proširiti. Jučer sam čuo pjevanje djeteta. Ovdje je prisutan objektni skup, dakle pjevanje djeteta. Ovo pjevanje djeteta možemo zamijeniti objektnom surečenicom. Kako? Tako da imenicu pjevanje zamijenimo glagolom. Jučer sam čuo da dijete pjeva. Jučer sam čuo je glavna surečenica, koga ili što da dijete pjeva. I dobili smo objektnu surečenicu. Dakle, objektna rečenica je zavisna surečenica koja se prema glavnoj odnosi kao objekt i odgovara na pitanje koga ili što. Vezničke riječi mogu biti pravi veznici, prilozi ili odnosne zamjenice. Objektna rečenica vrlo često nastaje upravo onda kada upravni govor preoblikujemo u neupravni govor. Evo jedne vrlo nerealne rečenice koje rijetko da ćete čuti, ali baš sam je zato uzela za primjer. Profesorica reče, danas nećemo ništa raditi. Ako ovu rečenicu upravnog govora preoblikujemo u neupravni, dobit ćemo. Profesorica reče, koga ili što, da danas nećemo ništa raditi. Te je da danas nećemo ništa raditi objektna surečenica. Ako dobijete sljedeći zadatak, a vjerojatno hoćete, a to je da odredite rečenicu po sastavu. Odakle krenuti? Naravno, prvo od rečenice. Zaboravio je da danas ima sastanak. Prvi korak u određivanju je da ćete pronaći predikate. Zaboravio je i ima. Drugi je zadatak da pronađete veznike koje povezuju surečenice. Ovdje je to veznik da. Nakon toga određujete surečenice. Prisjetimo se, glavna surečenica nema veznik, zavisna surečenica ima veznik. Nakon toga postavljate pitanje na glavnu surečenicu. Zaboravio je koga ili što da danas ima sastanak. I tek nakon toga određujete vrstu surečenice, ovdje po pitanju, odnosno odgovoru, zaključujemo da je objektna. Pokušajmo još malo. Daću vam još neke rečenice i nakon toga rješenja. Pa vam predlažem da zaustavite filmić i pokušate sami riješiti ove rečenice. Rečenice su pogledaj tko je stigao, da me ne slušate vidim u vašim očima, vidim kamo sve to vodi i ravnatelj utvrdio tko je počinio štetu. Evo nam i rješenja. Rekli smo, prvo podcrtajte predikate. Drugo, odredite veznike. Treće, odredite surečenice. I tek nakon toga odredite vrstu zavisne surečenice. Evo i rješenja. Pogledaj koga ili što, tko je stigao, rečenica je objektna. Da me ne slušate, vidim u vašim očima. Ovdje su predikati ne slušate i vidim. Veznik je da, dakle zavisna je surečenica prva, a glavna je surečenica druga. Dakle, radi se o redoslijedu surečenica u inverziji
i zato je ovdje i napisan zarez. Vidim u vašim očima koga ili što, da me ne slušate. Rečenica opet objektna. Vidim kamo sve to vodi. Predikati vidim i vodi, kamo je veznik, rečenica je objektna. I posljednja. Ravnatelj utvrdio koga ili što, tko je počinio štetu. Predikati su je utvrdio i je počinio, a veznik tko. Budući da opet odgovara na pitanje koga ili što, surečenica je objektna. Evo još nekih primjera. Dam vam rečenice, nakon toga rješenje. A rečenice su: čulo se kako pjevaju ptice. Svi su znali kako smo riješili zadatak i učenje na daljinu je da mu nema ravna. Pa krenimo redom. Prisjetimo se što smo rekli o subjektnim surečenicama. Uvijek kad imamo čulo se, govorilo se, pjevalo se, znalo se, rečenica je subjektna. Jer zapravo stoji čulo se to kako pjevaju ptice, dakle čulo se tko ili što kako pjevaju ptice. Svi su znali kako smo riješili zadatak. Predikate ste podcrtali. Su znali i smo riješili. Svi su znali koga ili što su znali kako smo riješili zadatak. Dakle, rečenica je objektna. I posljednje. Učenje na daljinu je da mu nema ravna. Budući je ostao samo pomoćni glagol biti, dakle pomoćni glagol u imenskom dijelu imenskog predikata, radi se o predikatnoj rečenici. Također možete dobiti zadatak ne samo da odredite rečenice po sastavu, već da od složenih načinite jednostavne rečenice. Kao ovdje. Od složenih rečenica načini jednostavne tako da objektnu rečenicu zamijeniš objektom. Primjerice, ravnateljica je utvrdila tko je počinio štetu. Prvo što trebate odrediti, morate pronaći objektnu surečenicu. Ravnateljica je utvrdila, to je glavna, tko je počinio štetu je zavisna surečenica. Prije smo od imenice činili glagol, a sad ćemo od glagola činiti imenicu. Ravnateljica je utvrdila počinitelja štete.